U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Našega najljepšeg grada Dubrovnika priliči da čujemo riječi iz Svetoga pisma. Ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Sve pokriva, sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi. Ljubav nikad ne prestaje. Doista, sada gledamo kroz zrcalo, u zagonetki, a tada licem u lice. I otpusti nama druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napad.